Ok, Mark Chong. Pozdrav svima, ja sam Mark Chong iz Hong Konga. Želim s vama podijeliti svoje svjedočanstvo o Međugorju. Moj prvi kontakt s Međugorjem bio je 2007. Tada sam radio i živio u Šangaju. Nakon jedne nedjeljne mise upoznao sam skupinu vjernika iz Hong Konga. Neki od njih bili su u crkvenom zboru. Pozvali su me da im se pridružim. Za večerom su mi govorili o svojem hodočašću u Međugorje. A zatim su me pozvali da sudjelujem u njihovom mjesečnom molitvenom susretu. Na molitvenom susretu pjevali su mnoge pjesme koje su donijeli iz Međugorja. Osobito Veni Sancte Spiritus. Ne znam kako bih opisao pjesme koje sam tada čuo. Vrlo su posebne. Dugo nisam čuo takvu vrstu pjesama. To su nebeske pjesme. Pjevam ih na molitvenim susretima već 5 ili 6 godina. Mislim da nitko nije ni pomislio da nikada nisam bio u Međugorju. Iz Šanghaja u Kongu, Hong Kongu, vratio sam se 2010. Odnos s prijateljima i sve osim posla trebalo je graditi iz početka, ali brzo sam se prilagodio. 2012. i 2013. po povratku u Hong Kong imao sam priliku sudjelovati na duhovnim vježbama u Šangaju. Na tim duhovnim vježbama ima nešto posebno. Svaki sudionik može izabrati svoje mjesto i prostirku. Posljednjega dana na prostirki ispred mene nalazila se slika. Nisam shvaćao što je to bilo. A kada sam pogledao, bio sam jako iznenađen. Jer sam osjetio da je to poziv koji je meni upućen. Na slici je bio Međugorski križevac. Mislim da je to bio velik i snažan poziv. Ne sjećam se što sam rekao drugima kad sam dijelio svoje iskustvo. Samo znam da sam plakao jer sam shvatio da je to moje poslanje iz kojega proizlaze velike milosti. U 2014. godine bio sam prvi put na Međugorskom festivalu mladih. Po povratku sam osjetio kako moram dovesti još mladih na ovo posebno mjesto. Širio sam euharistijsku pobožnost i promicao euharistijsko klanjanje u svojoj župi i školi, i to još uvijek ne prestaje sve do današnjih dana. U Međugorju nisam vidio nikakva čuda, ali ljudi koje poznajem su se nakon povratka iz Međugorja jako promijenili, osobito u smislu vjere i duhovnosti. To je prava poruka. To su zapravo prava međugorska čuda. Od 2014. nadalje, osim u vremenu pandemije, kada nisam mogao prisustvovati festivalu mladih u Međugorju, sudjelovao sam svake godine i nadam se da ću sljedeće godine ponovno imati priliku dovesti
još mladih na ovo mjesto. Gospe i kraljice mira, moli za nas, Bog vas blagoslovio.